Izmjena koju je saborska većina podržala uključuje zabranu kandidiranja na lokalne dužnosti osobama koje su pravomoćno osuđene za najteža kaznena djela i ona protiv službene dužnosti. Dubrovački SDP takvu izmjenu smatra bespotrebnom jer bi se, kako kažu, stranke trebale pridržavati etičkog kodeksa. Nisam za to da se zabranjuje nekome kandidirati kroz norme. Nek se izađe na teren pa neka odigramo utakmicu pa što bude. Iz HNS-a su složni te kažu kako je jedini interes takvog zakona da se spriječi kandidiranje Andra Vlahušića na izborima 2017. I gospodin Mato Franković i gospodin Maro Kristić su apsolutno svjesni da Andra Vlahušića ne mogu dobiti nikako drugačije osim ili da ga pregaze autom ili da evo donesu jedan ovakav zakon kojim će mu zabraniti da se kandidira. Postavlja se i pitanje ustavnosti takvog zakona. Gojun tvrdi kako je samo pitanje vremena i osobe koja bi pokrenula ustavnu tužbu. Hoće li Ustavni sud reagirati po žurnom postupku jer se ipak radi izbornom zakonu koji se izmjene dopune mogu donijeti samo 6 mjeseci prije izbora i tako dalje. Samo je pitanje to. Ne možete donijeti zakon da biste zabranili jednoj osobi, jednom čovjeku da se kandidira ili napravi nešto drugo. To nije u skladu sa Ustavom i svakako krši ljudska prava. Spomenimo i kako pojedini stručnjaci ukazuju na činjenicu da se navedeni prijedlog zapravo ne može primijeniti na dubrovačkog gradonačelnika, jer uključuje pravomoćno osuđene na 6 mjeseci zatvorske ili godinu uvjetne kazne, dok je u Vlahušićevu slučaju kazna s godine smanjena na svega 6 mjeseci uvjetno.